Dragi učenici osmog razreda, dobar vam dan i dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. Naša je tema Smijeh je lijek. Današnja video lekcija zove se Nasmijmo se. U njoj ćemo se baviti humorističnim romanom. Moje je ime Suzana Jurić i danas ću vas voditi kroz ovu video lekciju. Danas ćete čitati i slušati ulomke iz humorističnog romana, uočavati odnos pripovjedačice prema temi, humor, ironiju, satiričnost. Prosuđivat ćete značenje teksta i obrazlagati odnos proživljenog iskustva i iskustva stečenog čitanjem. Služeći se svojim čitateljskim iskustvom i znanjem o književnosti, analizirat ćete jezik, stil, sadržaj i značenje teksta. Raspravljat ćete o likovima na temelju njihovih osobina, govora, razmišljanja, emocionalnih i psihičkih reakcija te njihovog društvenog statusa. Izražavat ćete stavove o različitim temama, stvaralački ćete se izražavati. Najzad, za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku i računalo. Naravno, video zapis možete zaustaviti ili ponoviti kad god to poželite. Čuj, kad ti je jako teško, kad te nešto strašno muči i kad ti je stvarno tjesno na ulici i u kući, daj odmahni lijevom rukom, daj odmahni desnom rukom i odlučno čvrsto kreni za nečujnim nekim zvukom. Kreni stazom koje nema. To će biti tvoja staza. Tko zna što ti sutra sprema taj tvoj put bez putokaza. Al znaš, to je tvoja cesta što nekamo ipak vodi i da na njoj nema mjesta za drugoga. Zato brodi. Slušali ste ulomak iz pjesme Tvoja staza koju je napisao Ratko Zvrko. Slušajući pjesmu sigurno ste promišljali, a sada protumačite kakav je odnos prema životu iskazan navedenim stihovima. Posebice usmjerite pozornost na istaknute stihove. Osim toga, iskažite i svoje promišljanje o stazi na koju nas pjesma upućuje. Svoja promišljanja zapišite u bilježnicu. Zaustavite video i riješite zadatak. Zanima me vaše mišljenje o ovome što slijedi. Stoga odredite jednom riječju kakav stav iščitavate iz preporuke u stihu Zato brodi. Zatim opišite jednom rečenicom svoj sadašnji stav prema životu. Kad budete gotovi, svoja promišljanja napisana u bilježnici razmijenite s kolegom ili kolegicom. Ratko Zvrko svojom pjesmom Tvoja staza otvorio je u mašti za svakoga od nas put kojim možemo hrabro krenuti. A baš kao da ga je čula jedna mudra žena, majka Tereza, kao da nastavlja njegovu pjesmu. Život je prilika, iskusi je. Život je ljepota, divioj se. Život je san, učini ga stvarnim. Promislite. Može li književnost odgovoriti na pitanje kako sačuvati vedar duh i pozitivan životni stav usprkos izazovima na životnom putu? Može li i književnost, a ne samo povijest, biti učiteljica života? Književnica Nada Mihelčić
Napisala je roman za mlade, Bilješke jedne gimnazijalke. Glavna junakinja romana je mlada djevojka, srednjoškolka, koja je nesretnim slučajem izgubila oboje roditelja. Usprkos tragediji, uz bratovu i pomoć starije Elene, uspjeva se s puno duha nositi s različitim iskušenjima i vlastitim odrastanjem. Pročitajte i poslušajte ulomak iz romana. Alma. Ne znam što je meni. U zadnje vrijeme ne mogu se pogledati u zrcalo i otići. Ma koliko mi se žurilo, uvijek stanem i isprobam nekoliko pogleda. Još lani sam shvatila da to s pogledima mora da je jedna cijela zasebna disciplina u strategiji i taktici zavođenja. Recimo, ona afektirana Nives, mislim da je ona prvak svijeta u onom ja slaba, sirota pogledu. Zajedno treniramo košarku, pa zato dobro znam kakva je. Kad haklamo i trener ne gleda, ona ti u rebrima ili ti svom snagom gazi po nogama. No čim trener pogleda prema njoj, ona upali taj svoj ja slaba, sirota pogled, pretvori se u pahuljastu sjemenku maslačka. Ali što ta zna s dečkima? Zato mi ne prođe ni pranje zuba ni češljanje, a da malo ne vježbam pred ogledalom. Nakon mnogo sati provedenih u vježbi, odlučila sam se za probnu vožnju. Pod matematikom sam se okrenula, zagledala Toni u lice i, podesivši pogled i glas, zamolila ga da mi posudi gumicu. Udijelio mi je tu svoju idiotsku gumicu poput milostinje i nastavio ucrtavati sinusoidu u koordinatni sustav. Ništa, moram još vježbati. Nisam se posebno žderala, jer je Toni i onako srednja žalost, pa sam ga potrošila za probu. Vjerujem da ste pažljivo slušali ulomak. A sada iznesite svoj doživljaj ulomka. Misli oblikujte na način na koji vam trenutno odgovara i zapišite ih. Nakon toga poslužite se sljedećim smjernicama. Zabilježite. Čime vas se dojmila glavna junakinja? Objasnite što je zadivljuje kod Nives. Kojim postupcima i osobinama ista djevojka izaziva potpuno suprotne Almine osjećaje? I najzad, na što glavna junakinja troši puno vremena? Zaustavite video i riješite zadatke. Usporedite svoja promišljenja s navedenim. Možda vam je tekst zabavan, zanimljiv, duhovit, lak za čitanje. Možda vas je podsjetio na vas same pred ogledalom, ili vas se pak nije posebno dojmio. Glavna junakinja mogla vas se dojmiti pronicljivim zapažanjima, oštrim jezikom, duhovitošću, izravnošću u izražavanju ili svojom inteligencijom. Almu, naravno, zadivljuje Nivesina vještina zavođenja. Suprotne osjećaje izaziva Nivesina agresivnost, prijetvornost i okrutnost u igri na košarkaškom terenu. Alma troši puno vremena na treniranje pogleda. A sada ćemo se prisjetiti načina i pristupa pomoću kojih iščitavamo pripovjedačev, odnosno autorov odnos prema temi. Kako biste ponovili prethodno nedavno stečeno znanje, imenujte pojmove. Što je ovo? Duhovito izražavanje suprotnosti između prividno pozitivnog izraza i stvarno negativnog stajališta prema temi koja se tako prikriva. Što mislite? Naravno, to je ironija. Što je ovo? Stilski postupak kojim se likovi dovode u situacije izrugivanja njihovih slabosti i mana, kojim se ukazuje na negativne pojave u društvu i osuđuju uzroci koji do njih dovode. Što kažete? Naravno, to je satiričnost.
služeći se svojim dosadašnjim saznanjima o humoru, ironiji i satiričnosti, istražite odnos pripovjedačice prema temi na ulomku koji vidite desno. Smjernice su sljedeće. Prvo dokažite primjerom da se pripovjedačica šali i na vlastiti račun. Zatim otkrijte pripovjedačičinu ironiju. Citirajte rečenicu u kojoj je zapažate i objasnite na temelju čega ste donijeli zaključak. Sljedeće, prepišite satiričan izraz iz kojeg iščitavate djevojčin prezir i zatim objasnite koja je svrha tog izraza. Najzad, imenujte funkcionalni stil kojim se pripovjedačica služi. Zaustavite video i riješite zadatke. Usporedite svoja rješenja s navedenima. Prvo, pripovjedačica se šali na vlastiti račun govoreći o uvježbavanju zavodničkih pogleda jer ne može odoljeti tomu čak ni kad joj se jako žuri. Drugo, pripovjedačičina ironija u odnosu prema zavođenju vidljiva je u rečenici obojanoj tirkiznom bojom. Još lani sam shvatila da to s pogledima mora da je jedna cijela zasebna disciplina u strategiji i taktici zavođenja. Služi se na izgled objektivnim pristupom temi. Upotrebljava izraze koji pripadaju vojnom rječniku, disciplina, strategija, taktika. I osim toga, pretjeruje. Treće, satiričan izraz ja slaba sirota pogled upućuje na osobine koje Alma prezire kod Nives i istodobno tolerira jer uči od nje. Najzad, pripovjedačica Alma služi se razgovornim stilom. I dalje se prisjećamo načina i pristupa pomoću kojih iščitavamo pripovjedačev, odnosno autorov odnos prema nekoj temi. Za početak, jedna pitalica. Nadopunite započetu misao. Ako se događaj, ljudske mane, slabosti ili životne pojave predstavljaju na šaljiv, smiješan način, bez prezira ili zlobe, u pristupu temi upotrebljen je... Pogađate što? Humor. Promislite. Što biste rekli? Što sve doprinosi ostvarivanju ovakvoga humorističnog pristupa temi, kakav najzad upotrebljava i naša spisateljica? Naravno, to je govor likova. On se može očitovati kao dijalog ili pak monolog koji može biti izgovoren ili unutarnji, neizgovoren. Što još? To može biti prikaz izgleda i postupaka likova koji naravno odskaču od uobičajenih, onih koje zovemo normalnima. Zatim, to može biti prikaz međusobnih odnosa likova, smiješne situacije ili pak odabir šaljivih riječi, izraza i dosjetki čini pristup temi humorističnim. Pred vama je drugi ulomak iz romana Bilješke jedne gimnazijalke. I dalje ćete istraživati odnos pripovjedačice prema temi. Prisjetite se osobitosti razgovornog stila kako biste to lakše činili. To su ponavljanja, pretjerivanje, žargonske riječi i izrazi. Pročitajte samostalno drugi ulomak iz romana u kojem Almina prijetvorna kolegica pokušava zavesti dečka s kojim glavna junakinja slučajno sjedi za stolom. Dokažite primjerima i objasnite kako se humor ili ironija pojačavaju kad se pripovjedačica u monologu služi osobitostima razgovornog stila. Zaustavite video i riješite zadatak. Vjerujem da ste uspješno rješavali zadatke. Usporedite sada svoja rješenja s dolje navedenima. Mogli ste uočiti.
Pripovjedačica ponavlja rečenicu mama joj je rekla kako bi ismijala Nivesinu lažljivost i stvorila dojam o neuvjerljivoj djetinjastoj glumi. Dodatno tri puta ponavlja riječ mama kako bi pretjerivanjem istaknula i ismijala njezino ponašanje. Služi se i žargonskim izrazom, izrekom laže čim zine iz istog razloga. Izrazom nanišanila, misleći na pogled, pripovjedačica stvara sliku Nives u lovu na novog dečka. I dalje uspoređujemo točnost rješenja. Za sebe glavna junakinja kaže da se nasmiješila oko glave. Ovaj žargonski izraz izaziva šaljiv dojam. Sliku Alme, koja također pretjeruje u ljubaznosti jer želi ostaviti dobar dojam o sebi. Odlično je i duhovito osmišljena završna rečenica u kojoj se pripovjedačica služi hiperbolom. Svi bi jastrebovi morali letjeti s naočalama, naravno pod uvjetom da je jedna Nives jedinica za oštar vid. Osim što zamišljamo ovu neočekivanu sliku ptica s naočalama, nasmijava nas tako preuveličena Nivesina oštrina vida i usporedba s grabljivicom. Pred vama je i treći ulomak iz humorističnog romana Nade Mihelčić. Ulomak nosi naslov Luka crta brodove. Čitat ćete ga samostalno. Vjerujem da ćete uživati u njegovom humoru, ali ćete pokušati i primjećivati na koje načine se humor ostvaruje. Zaustavite video i pročitajte tekst. Vrijeme je za novo istraživanje teksta. Rezultate rada prikazat ćete pomoću vizualnog predloška koji ćete oblikovati u računalu. Naravno, istraživat ćete humorističan stil pisanja Nade Mihelčić. Pronađite primjere za to kako se u ulomku ostvaruje humor. Govorom likova, postupcima likova, prikazivanjem odnosa likova, prikazivanjem smiješnih situacija i najzad odabirom riječi, izraza ili dosjetkama. Zaustavite video i riješite zadatak. Vaš je zadatak bio oprimjeriti načine ostvarivanja humorističnog stila u tekstu Luka crta brodove. Trebali ste pronaći primjere za govor likova koji je smiješan, isto takve postupke, smiješne situacije, odnose među likovima ili pak odabir riječi i dosjetaka. Za govor likova dobar je sljedeći primjer. Taj brod ste vi ili kit ili ptica. On je tek simbol subjekta, vi znate što je simbol, zar ne? Naravno, mogli ste uzeti i neki drugi monolog ili dio dijaloga nekog lika. Za postupke dobar je sljedeći primjer. Odlučila ga je malo mučiti, uzela je sliku, zalijepila je na ploču i prozvala: "Sad će vam Luka objasniti svoju sliku, svoju viziju slobode." Smiješna je situacija. Profesorica likovnoga tuži Luku razrednici koja je također na kraju sa živcima. Za odnose likova dobra ilustracija. Sada nije govorio razredu, nego njoj, gledajući je ljubazno i unoseći u govor pomalo docirajući ton koji ju je iritirao. Najzad, za odabir riječi ili dosjetke, zgodan je sljedeći primjer. Učiteljica kaže, ne bi li ta sloboda bila modrija i beskrajnija bez ovog broda? A Luka jednako dosjetljivo odgovara, pa to nije zbilja brod, to je bilo tko, subjekt. Ako nema subjekta, nema ni slobode. Vrijeme je za sažimanje važnoga. Prisjetite se svega o čemu ste danas slušali,
čitali, pisali, saznavali. Prisjetite se humora, ironije, satiričnosti. Inspirirani svim tim, oblikujte tekst od 120 do 150 riječi u kojemu ćete iznijeti svoj stav, prokomentirati i nastojati ili dokazati ili opovrgnuti tvrdnju da književnost može biti učiteljica života. Zaustavite video i napišite tekst. Vjerujem da ste napisali tekst, dotjerali ste ga, zadovoljni ste njime. Razmijenite ga s prijateljem ili prijateljicom. Prokomentirajte međusobno svoje radove. Zatim, samovrednujte rad na današnjoj videolekciji. Prvo navedite tri nova saznanja koja ste stekli gledajući je. Zatim, navedite dvije pojedinosti o kojima biste željeli znati još više i najzad navedite jednu pojedinost koja vam je ostala pomalo nejasna. Pred vama je izbor zadataka za samostalan rad. Naravno, odabrat ćete jedan od tri ponuđena. Prvi glasi ovako. Oblikujte dijalog mladića i djevojke koji su zaljubljeni, ali ne uspijevaju jedno drugom to reći jer ih neprestano nešto ometa, pa situacija postaje smiješna i nemoguća. Drugi, napišite svoj komentar o zadovoljstvu ili pak nezadovoljstvu odnosima među kolegama iz razreda u svojoj školi. Treći, pročitajte cijeli roman Bilješke jedne gimnazijalke na navedenoj poveznici. Zatim snimite video mamac kojim biste privukli druge da ga pročitaju. Nadam se da ste uživali prateći video lekciju, a ja vas srdačno pozdravljam. Doviđenja!